Hrvatska se danas nalazi na jednoj sudbonosnoj prekretnici, otprilike isto onakoj na kojoj se nalazila 1990. godine. Danas na kraju prvoga desetljeća, 21. stoljeća, Hrvatska se ponovno nalazi u jednoj kritičnoj situaciji. Ono što je Franjo Tuđman napravio 90. to će, po mome dubokom uvjerenju, Miroslav Tuđman napraviti evo sada na kraju prvoga desetljeća, 21. stoljeća. A to je vratiti Hrvatsku njoj samoj, učvrstiti je u njezinom samopouzdanju, vratiti joj njen ponos i njezino dostojanstvo. Ja mislim da Hrvatskoj danas trebaju novi ljudi, da Hrvatskoj danas trebaju ljudi sa ponosom, s dostojanstvom i sa odlučnošću da je izvedu ponovno na put samostalnosti i neovisnosti. Profesor Miroslav Tuđman je intelektualac visokog ranga, sveučilišni profesor, stručnjak za informacijske znanosti, čovjek tolerantan, razuman, sa puno političkog znanja, ali i iskustva, i vjerujem da će on biti u stanju učiniti upravo to što Hrvatska od njega danas očekuje.